Broja 16, pod ovim rednim brojem, stiže nam kulturno-umjetničko društvo Čiče, ponovno. Vidjet ćemo također malo starije mališane, oni imaju od 7 do 12 godina, a naziv njihove koreografije je Sova sidi na panji. Biće to igre i plesovi gradišćanskih Hrvata. Koreografkinja i umjetnička voditeljica je Snježana Paustović, a glazbena obrada i voditelj Tomislav Mlinarić. Kud Čiče! Thank you.